U mjestu Hranča pored Bratunca stanuje porodica Ramić, koja je nakon povratka u rodno mjesto odlučila da pokrene vlastiti biznis i da otvori mesaru. Vratio sam se 2001. Ja i supruga i dvoje djece i djed. I tu smo to živjeli i krenuli smo ovdje malo da držimo stoku. I onda smo vidjeli da je veća zarada da otvorimo mesaru. Tu smo tako otvorili mesaru 2009. I od dan danas radimo solidno, imamo mušterije i svi nacionalnosti. Svi u Bratuncu znaju za Mušana, Ervinovog djeda, kome se obraćaju za pomoć kada god imaju povredu koja je povezana sa kostima. Brojni su i ljudi iz drugih, ne samo gradova, nego i država, koji su dolazili po pomoć. Imamo jednu, non stop se iz Sarajeva, non stop zove kako je deda, šta je s dede, znaš. Valjuje, ona je bila na postelji, nešto je leđa bila otišla, kičma. Osim što pomaže unuku u vođenju poslova oko mesare, koja je jedna od ukupno četiri u ovom gradu, Mušan nadgleda i praunuka koji je naslijedio dar da pomaže ljudima. Čuo smo za njega da ona jeste pomogao, je dobar je čovjek, upijen gore svježe meso, sve im je dobro. Najbolji čovjek i on za pomoć kad bude kvaru neke ruke, noge. Kako su otvorili mi, ja ovdje kupujem mjesto, znam ljude, znam kvalitet. Pravio mi kuk, nekak. Svi članovi ove vrijedne porodice su uključeni u poslove, a kako kažu, uvijek kupuju sve što im je potrebno za mesaru u svome gradu, želeći na taj način da pomognu sugrađanima.